odlično. Ljudi za prosječnu plaću ovdje kartu simuliraju, a u stvarnosti i stvarno pucaju i izloženi su pogibelji. Težak posao i svaka čast onome tko se za ovako nešto odluči. Čisto profesionalno, drugo da ne govorim, ono general, tako da unutarnja politika svedite na minimum. Ništa, ne mogu reći ništa, ne znam ništa, pročitao sam se. Završeni i izvršeni, dakle nije bio nikdo. Jedno, dakle nije bilo takva situacija, nije bilo ni izvršeni. Mislim da pazio sam na te stvari. U tom kontekstu ministar zdravstva Beroš, on kaže nije da ne valja aplikacija, ali ne radi kako bismo htjeli. Mislim, što s tim cijepljenjem i što ljudi s ministrem? Ljudi se zezaju s tim, mislim, ono, umjesto. Cijepi se, koriste ovaj, onaj vulgarni izraz za spolni akt. Da ne idem dalje. Da, ali ministar otići, mislim, naravno, odluke na premijera. Ne, to mora odlučiti. To je pitanje povjerenja premijera prema svojim suradnicima. Oni tu na neki način serve at his pleasure, ali ne baš kao, dakle, rade dok ih on podržava. Ako on ima podršku u Hrvatskom saboru za većinu, on ih može mijenjati dok ih može mijenjati. Ako ih mijenja prečesto, to nije dobro. Ako ih ne mijenja uopće, to ne mora biti loše, ali u pravilu nije tako. U pravilu nekakva... Ali gospodin Beroš je ministar tek godinu dana. Je li vama Čačić, dok ste bili partneri, govorio da u vladi imate nesposobne i bezobrazne ministre, kao što sad čini, evo kada je partner u većini Andreja Plenkovića? Neki dan je rekao da u ovoj vladi ima i nesposobnih i bezobraznih ministra. Mislite, od mene govorio... Pa vama kao partneru tada kad ste bili premijer. Mislite, u četiri oka, svaki dan. A ovako javno o medijima neki čas. Ali on sad nije, aha, okej. Ali Čačić je tad bio prvi potpredsjednik vlade. Jasno, druga pozicija. Bavim ja ovoj državi, nisam opozicija, a kamoli lider opozicije i u principu ću se time i voditi u sljedećem razlogu. Blini se, ja bitim sa Pljeska, lani znamo što je bilo u Otočanima, što očekujete da bi mogla biti ove godine? Da ne bude ono što je bilo... ...neki dogovor i da će se ići iz poslanstva svako pola sata, da bude razmak između njih. Pa dobro, ja ću vidjeti kada ću ja tamo doći kao prvi po presansu, jer to se stvarno odugovlači preko svake mjere. Opet imamo probleme, ovo tu su generali, a i ministar obrane je tu. Dakle, ovakav način presansa, odnosno polaganja vijenaca, u kojem vojnici moraju tamo stajati satima, kao vojnici su valjda od kosmetra napravljeni, da bi se poštivali nekakve... epidemiološke mjere, pa političari i predstavnici vlasti dolazili na rate, dovodi u neugodnu situaciju recimo načelnika glavnog stožera i načelnika zapovjednika kopnene vojske, koji ako se ne žele zamjeriti nikome, moraju tamo dežurati kao na šanku, pa doći sa mnom, pa onda čekati Plenkovića, pa valjda Androkovića. Svaki dan vam odgovaram na to pitanje, već dan. A dobro, ima li pomaka? Je li možda se nešto dogodio, nema neki korak naprijed? Nema pomaka, osim što me ministar vanjskih poslova u stvari potaknuo neki dan. Naime, on je moj kadar, on je moj ambasador, HDZ ga nikad nije poslao za ambasadora. Do njegove 56. 7. godine života, kad je spomenuo diplomaciju, ne? Dakle, Hrvatska nema dvije diplomacije, Hrvatska ima dvije političke opcije na određeni način i jednu diplomaciju, kao i jednu vojsku, koja je još ozbiljnija služba od diplomacije. Međutim, kao što kao vrhovni zapovjednik imam veliki utjecaj na kadrovsku politiku vojsci, ali ne samovoljno, tu je ministar obrane, bez čije suglasnosti većine stvari ne ide, i načelnik kao predlagatelj, dakle, kao... Zaposlenje će se tražiti istu vlasnost vaših ljudi, odnosno ureda predsjednika. Sudjel zajednički rad. Dakle, naravno da će tu vlada uvijek imati, kak se veli, upper hand. Dakle, da će vlada biti važnija. Ali ja trenutno nemam apsolutno nikakav uvid. Ništa. Dakle, vidim da se događaju nesuglasice i sukobi u nekim diplomatskim predstavništvima, recimo u Srbiji. Ja nemam nikakve informacije o tome. Ja sam potpisao odlazak ambasadora koji ima 70 godina. Na zahtjev, odnosno na molbu predsjednika vlade. Ja sam rekao u redu. Ja ne znam čiju politiku on tamo vodi. Ne znam je li ovo što sve što se piše istina i da bih to saznao morat ću ga pozvati na konzultacije. Srećom nisam član niti predstavnik stranke, tako da se ne moraju bojati da ću imati svoje kandidate. Ali da ću nadgledat i da će moji suradnici nadgledat, hoću u protivnom,
sve te ustavne odredbe su potpuno besmislene. Dakle, nema nikakvog smisla. Učinit ću sve da straničke politike u diplomaciji bude skoro kao u vojsci. U vojsci neće biti uopće, a u diplomaciji će biti svedeno na minimum. Diplomacija nisu samo veleposlanici, diplomacija su i oni ljudi koji rade u veleposlanstvima, to je u pravilu 4-5 puta više ljudi nego što je veleposlanik. Dakle, to je cijela jedna mala vojska. Da. Vjerojatno je već i rehabilitiran. Da. Sad malo da povučemo jednu paralelu, da ga je vaša prethodnica primila, Kolinda Grabar-Kitarović, vjerujem da bi doživjela velike kritike javnosti. Po vama je u redu, dakle, čovjek je osuđen za ratni zločin, rehabilitiran je da i on bude primljen kod vas. Recite, za koje ratni zločin je osuđen? Pa dakle, imate, imate... u BiH njima je kazna smanjena. Ne, sve to u redu, sve to u redu. Dakle, postoje razne kategorije ratnih zločina, kao što vi kažete, zločina protiv čovječnosti, kaznenih dijela koje se tiču običaja ratovanja i vođenja rata. Dakle, to je jedan vrlo širok spektar mogućih prijestupa. Da je gospodin Blaškić odgovoran za nešto, za što je recimo odgovoran Ratko Mladić, ja ga ne bih primio. Ali s obzirom da takvih kod nas nema, primio sam njega i primit ću Petkovića kad izađe iz zatvora. To će nam se biti uskoro, zato što on nije ratni zločinac. To da je odgovarao za određene prijestupe je. Rekao sam što mislim o tome. Mislim, ako tamo netko nije kriv, nije Petković. Kažem, prijestupnici s ove naše strane su ljudi koji su možda radili neke stvari. Zato vas pitam radi čega je Blaškić, koji inače podržuje Ivo Josipovića još 2010. Zbog čega je Blaškić na kraju osuđen i završio, odnosno nije završio u zatvoru, nego mu je uračunato to u zatvorski pritvor. Izašao je van, vjerojatno zato da ga ne bi pustili potpuno bez kazne. To je pola države sa mizernom ušteđevinom. A onda sam radio 3 godine pa sam nešto uštedio, ali to je sve smiješno u odnosu na to što imaju ljudi za koje nisam. Kako se zove taj direktor Hrvatske ceste? Ne znam, ko će ovaj. Hvala.